U Tuzli i Sarajevu nedavno je predstavljena knjiga pod nazivom Kardiovaskularne bolesti i komorbiditeti. Uredili su je liječnici Danijela Lončar i Jasmin Čaluk, koji su prije 2 godine okupili tim od 36 specijalista kako bi medicinskoj znanosti podarili jedinstven priručnik. Obrađuje liječenje bolesnika s nekoliko oboljenja, pri čemu se nerijetko događa da liječenje jedne bolesti pogorša drugu bolest. Što je mlade liječnike motiviralo na istraživanje u području u kojem se kardiologija preklapa s drugim granama medicine, pogledajmo u reportaži Stjepana Stjepića. Cijeli svoj radni vijek doktorica Danijela Lončar provela je brinući se za najteže bolesnike na odjelu intenzivne skrbi Univerzitetskog kliničkog centra u Tuzli. Nerijetko, malo ne svakodnevno, se susrećemo sa pacijentima čija prva radna dijagnoza pod kojom budu primljeni na naš odjel bude kardiovaskularno oboljenje, a zatim tokom dijagnostike mi zapravo ustanovimo da se u pozadini krije neko drugo osnovno oboljenje koje je zapravo za posljedicu imalo kardiovaskularno oboljenje. Znači, kad osoba ima nekoliko bolesti, u toj situaciji teže liječimo bolest srca i krvnih žila, imamo lošiju kvalitetu života, trebamo dulje biti u bolnici, više trošiti lijekova i na koncu lošije prođemo. Kardiovaskularne bolesti glavni su uzrok smrti u Bosni i Hercegovini u čak 52% slučajeva. Svjesni te porazne statistike, Danijela Lončar i Jasmin Čaluk okupili su 2016. tim od 36 specijalista iz kliničkih bolnica u Tuzli i Sarajevu kako bi svojim znanjem pridonijeli liječenju ljudi koji boluju od kardiovaskularnih bolesti. Objavljivanje ove knjige veliki je napredak za kardiologiju Bosne i Hercegovine i susjednih zemalja. Praktično mi u ovoj knjizi sad imamo za jako širok dijapazon kritičnih pacijenata na jednom mjestu opisan način i dijagnostike i liječenja pacijenata koji su oboljeli od osnovnog oboljenja i od komorbiditeta. Mnogo je sad jednostavnije uzeti knjigu i prelistat i naći, na primjer, na koji način postaviti dijagnozu koronarne bolesti srca kod pacijenta na dijalizi i liječiti ga, nego sad tražiti po smjernicama i po nekim drugim knjigama. Iako je suvremena medicina visoko specijalizirana i fragmentirana u različite subdiscipline, komorbiditeti u realnom životu ne priznaju te podjele, pa skrb o takvim bolesnicima traži sve tješnju suradnju različitih specijalnosti. Knjiga je zato dobila dobre kritike domaće i strane stručne javnosti. Do sada na tržištu Bosne i Hercegovine mi se ipak možemo pohvaliti jednim brojnim udžbenicima, knjigama, bibliografijama i tako dalje, ali nijedna do sada nije obrađivala komorbiditete kao što je to uradio ovaj udžbenik, koji je na veoma lijep i ilustrativan način sa brojnim autorima, koautorima i tako dalje iz različitih oblasti medicine prišao problemu, znači zbrinjavanja bolesnika koji ima kardiovaskularnu bolest i drugi komorbiditet. Da li je to neurološko oboljenje, pulmološko, gastroenterološko, endokrinološko, da li je to trudnica i tako dalje, ali u svakom slučaju svako od njih ima i zaslužuje jedan određeni dio pažnje, jedan jedinstveni stav u liječenju i zbrinjavanju tih bolesnika. Udžbenik je jedna velika novost, znači takvog udžbenika nemamo na ovom cijelom području regije. Imamo neke kratke repetitorije, popise dijagnoza koje dolaze u obzir kada imamo komplicirana stanja, ali ovako detaljno nemamo. Udžbenik je jako važan za Bosnu i Hercegovinu, to je po meni drugi najvažniji kardiološki udžbenik u zadnjih 15 godina. Prvi veliki udžbenik je bio 2006. godine. Ono što bi valjalo istaknuti, mi u Hrvatskoj takvog udžbenika nemamo. A nemamo niti kardiološkog udžbenika već 20 godina. Velik posao od ideje do izlaska knjige, odrađen za 3 godine, dokaz je da Bosna i Hercegovina ima vrhunske liječnike koji mogu pratiti trendove suvremene znanosti. Ujedno potvrđuju latinsku izreku Gloria Discipuli, Gloria Magistri, što u prijevodu znači slava učenikova je slava učiteljeva. Profesor uvijek ponosan kada učenik izdaje udžbenik. Moj ponos je još veći, budući da je ovo oboje su kandidata, neko koga pratim kroz cijeli radni vijek u zdravstvu, od njihove specijalizacije, suspecijalizacije, njihovog magisterija, doktorata i evo do ovog učenika. Uz izlazak te vrijedne knjige, najveći je dobitak bosansko-hercegovačkog zdravstvenog sustava, što Danijela Lončar trenutačno ne razmišlja o odlasku na zapad. Svoje stručne i znanstvene ambicije, kaže, može ostvariti i u svojoj Tuzli.